kvalitetne programe, ponuditi dobru infrastrukturu, naći stručne voditelje, ljudi će biti tjelesno aktivni, oni to žele, oni to trebaju. Tjelesna aktivnost je dio biološkog potrebe čovjeka, na nama je samo da im to omogućimo. Ljudi su pogotovo u ovim zimskim mjesecima se vjerojatno malo zapustili, malo previše jeli, tako da će im ovaj trening jako dobro doći. Ako govorimo o nekim statistikama, dakle 92% djevojčica do 16 godina zapravo nije tjelesno aktivno. I mislim da su to jako alarmantni podaci, alarmantne brojke. Se i podržala ovu akciju Aktivna Hrvatska sa željom da potakne svijest svih građana o važnosti tjelesne aktivnosti za zdravlje. Isto tako, kao što kaže naš slogan, aktivan plus odgovoran je zdrav. Nastavljamo sa projektom u Murskom središću 11. ožujka i pozivam sve da se prijave, te da sudjeluju i da nam pomognu u cilju 100% aktivne Hrvatske.